Ja volim Bosnu i Hercegovinu prije svega zato što volim ljude iz Bosne i Hercegovine. Volim onda ambijent, volim prirodu. Ja sam srećom imao priliku da propješačim i prošetam i prođem kolima i čamcima i helikopterom i Bosnu i Hercegovinu uzduž i poprijeko nekoliko puta. I mislim, jedino na što nailazite stalno je ljepota od koje vam dah zastaje. Mislim da je ono što zrači i ova zemlja i sve okolo iz zemlje, iz dubine, je ono što vjerovatno nama koji smo ovdje rođeni prija, meni u svakom slučaju prija. Mnogi moji prijatelji koji su došli, koje sam doveo ovdje, rekli su mi da im se promijenio život od kad su došli u Bosnu i Hercegovinu. Naročito u ratu i poslije rata i uvijek Bosna i Hercegovina ima neki specijalni utjecaj na ljude. Ljudi se nekako kao da se probude, kao da vide da je moguća toplina među ljudima. Djeca su nešto najljepše i najvažnije u životu i nekako sa tim upodređujem Bosnu i Hercegovinu.